Dobar dan. Dobrodošli u tvrtku Sanitarija Dental d.o.o. Izvolite. Certifikat ISO 9001 jamstvo je kontinuirane kontrole kvalitete našega rada. Ujedno smo dobitnici više priznanja za uspješno poslovanje. Dostavljamo robu po cijeloj Hrvatskoj u roku od 24 sata, garantirano. Ponosni smo partner Hrvatske komore dentalne medicine. Drago nam je što donacijom možemo pomoći različitim humanitarnim i sportskim udrugama. Zahvaljujem se svim svojim djelatnicima, partnerima i klijentima na dosadašnjih 15 godina suradnje. I što reći, budućnost je ispred nas. Idemo!